Čekam pola godine da se stvore preduvjeti da počnu radovi ovdje na tunelu Grič. On se odvijati u 3 faze. Prva faza je pustiti, napraviti ono što treba iz sigurnosti razloga da ljudi mogu prolaziti od Radićeve 19, odnosno Duge ulice, broj 19 do Mestičke, odnosno Streljačke. Imamo 4 bočna izlaza na Ilicu. 3 su sada u mogućnosti da se otvori, a 4. ćemo pregovarati sa stanarima budući da izlazi u njihovo dvorište. Ovdje ćemo sjesti sa našim ljudima, ovdje je predsjednik vidjeti prometu što možemo sa ljudima na broj 19 koji su vlasnici Austora. Polako ćemo ljudski razgovarati, dogovarati dok se ne dogovorimo. Ništa nećemo na cijelu delati. Mi volimo raditi kako Bog zapovijeda. 2 mjeseca će ovo trajati i tada ćemo sa ljudima razgovarati. Ukoliko se ne dogovorimo, onda ću već pravnim sredstvima to riješiti, ali opet na fini način, a do tada ćemo otvoriti pripremu za sjednicu. I bit će sve ok. Prema tome veseli me da ćemo za 2 mjeseca otvoriti ovaj tunel. Druga faza je traženje izlaza vertikalnog za Gornji grad. Jedna solucija je Gradec, druga solucija je Branica Nijeva Livada. Još se nismo odlučili za koji ćemo. Neki dan sam razgovarao sa Vesnom, zamjenicom i sa Silvijom, moramo vidjeti Novakom i zaštitarima i povjesničarima gdje bi bilo najbolje. Treba pomiriti memoriju grada, povijest grada, da ne napravimo glupost kad idemo vertikalno gore. I drugo, moramo pomiriti funkciju, kako da ljudi najlakše dođu vertikalnom komunikacijom na Gornji grad.